Za Pulu potpisan ugovor o izgradnji javnog gradskog bazena, koliko je ugovor vrijedan? Ugovor je vrijedan 53 milijuna 504 tisuće kuna i 730, znači 1,5 milijuna kuna manje od onoga što je bilo traženo kao naša cijena u natječajnoj dokumentaciji u javnoj nabavi. Što reći zapravo o samoj investiciji, koliko će ona biti značajna i kako će sve na posljetku izgledati? Gledajte, znači ono što je važno naglasiti, što ja uvijek naglašavam, da se ne radi zapravo o jednom bazenu, nego se radi o kompleksu od tri bazena. Onaj najveći će biti vaterpolskih dimenzija, 34 puta 25 metara, drugi će biti 25 puta 10 metara i treći bazen će biti za naše najmanje sugrađane 7 puta 6 metara. Investicija je, znači to nije samo ulaganje u sport, to je ulaganje u podizanje kvaliteta života u ovome gradu i mislim da će uz postojeći sportski kompleks koji se nalazi na Verudi, a sačinjavaju ga Dom sportova Mate Parlov i nogometni stadion sa atletskom stazom od Uljanika, kompleks gradskog bazena će zapravo formirati jedan pravi sportski kompleks kakav ovaj grad zaslužuje. Rok izgradnje 10 mjeseci, kada planirate da bi objekt mogao biti otvoren i naravno što je najvažnije pušten u rad? Točno je, znači objekt je, treba se graditi 300 kalendarskih dana, 10 mjeseci, kao što ste danas naglasili, znači krećemo do kraja ovoga mjeseca i ja se nadam da ako ne bude nikih nepredviđenih događanja, koja su naravno uvijek moguća kad su u pitanju građevinski radovi, da bi onda u svibnju mjesecu ili krajem svibnja mjeseca 2018. godine bazen, kompleks bazena trebao biti gotov. Hvala vam. Dolazim iz firme Kolektor Holding iz Slovenije. Na javnom tenderu smo dobili izgradnju ovog gradskog bazena. Bili smo najpovoljniji sa cijenom. Cijena izgradnje je 53 milijuna kuna. Rok izgradnje vrlo je kratak, 10 mjeseci, ali po iskustvima mislimo da ćemo to napraviti u roku i kvalitetno. I zadovoljstvo će nam biti raditi taj bazen za vas. Rekli ste da već imate iskustvo u ovakvim poslovima. Da. Gdje ste sve do sada radili? Zadnji bazen koji smo gradili je bazen v Cerknom, to je pod skijalištom u gradu Cerknom. To smo završili v prošli godini. Rekli ste da bi radovi trebali početi konkretno do kraja ovog mjeseca, kada ćete ograditi sami prostor, kako će se radovi odvijati, hoće li biti u fazama, da nam malo opišete sam tijek radova. Radove ćemo početi do kraja ovog mjeseca, u zavisnosti od uvedbe u posao i radovi će biti, u bistvu sve će se graditi u skladu sa građevinskom planom i varnostnim ukrepima, tako da se ide po predvidenim fazima koje je predvideno po projektu.